Ali onog trenutka kad je recimo nestala koalicija između HDZ-a i Srpske stranke, odnosno SDSS-a, a to je prošle godine, ja imam utisak da se ponovno obnavlja ta vrsta pritiska na kritičko javno mnijenje, tako da mi se čini da je sada teže o nekim od tih stvari govoriti i izlažete se većem pritisku nego što je recimo bilo prije 2-3 godine. Ali to ne znači da u Hrvatskoj nema kritičkih intelektualaca koji otvoreno pišu u medijima i o toj strani Oluje i o srpskim žrtvama. Ja sam jučer prisustvovao centralnoj komemoraciji koju je organiziralo Srpsko narodno vijeće zajedno s Dokumentom u mjestu Donji Žirovac, gdje su i prethodno u Glini, na primjer, gdje smo upozorili naravno na to da se neadekvatno obilježava to stradanje Srba u Drugom svjetskom ratu. Samo rekao bih da je to sada nekako izgleda, da je to teže nego što je bilo prije nekoliko godina. Dakle, u Hrvatskoj se august 1995. posebno ta operacija Oluja uzima kao dokaz i simbol pobjede u ratu koji je trajao 1991. do 1995. u Hrvatskoj, dok se Vukovar u novembru, kojega se također obilježava, svake godine uzima kao neki pokazatelj da je Hrvatska bila žrtva u tome ratu. S jedne strane, stalno su bili izloženi tom dominantnom narativu koji je zapravo jako insistirao na tome da je taj, kako se u Hrvatskoj zove, Domovinski rat, onakav bio kakav je definiran 2000. godine u saborskoj deklaraciji o Domovinskom ratu. To je znači isključivo obrambeni, oslobodilački i pravedan. Dakle, u tom narativu nema baš puno mjesta za druge. I na neki način mi smo mogli biti sretni ako se nije koristila sasvim direktna, dakle, fraza okupator i agresor ili tako nešto, ili neka velikosrpska agresija, ovo ili ono. Dakle, gdje nije bilo direktnih optužbi, nego se samo inzistiralo na tome da je Hrvatska tu isključivo bila žrtva.